Dragi prijatelji, moj današnji gost je Boris Havel, povjesničar, publicist, politolog. Vjerojatno ću vam dodati još neki od tih atributa. Boris, dobar dan, dobrodošao. Hvala ti, Marko, na pozivu. Bio si još spomenuo, dakle, ono nešto orientalist, jel? Orientalist, da. Tako je. E, to je važno zato jer ćemo u današnjoj emisiji razgovarati o Izraelu, o židovima, o Izraelu kao državi, o Izraelu kao fenomenu, o židovima kao narodu, o njihovoj povijesti. I to iz razloga jer njihova povijesna iskustva su u mnogim stvarima podudana, slična recimo sa našim hrvatskim, a ono što je najvažnije, njihova današnja iskustva mogu biti poučna za ovo naše, za ovaj naš sadašnji politički trenutak. Boris, kako je došlo do toga da se zainteresiraš, evo, za tu temu, da upoznaš državu Izrael, židovsku povijest, da upoznaš malo židovski mentalitet i tih ljudi? Što te je ponukalo da si krenuo u istraživanje? Prvi interes probudila je naravno Biblija. Još tamo negdje davno, sredinom 80-ih, sam otkrio Bibliju, počeo je čitat. Vidio da se u njoj svako malo pojavljuje imenica Izrael, Židov, i to često u vrlo pozitivnom i lijepom kontekstu. I onda sam razumio da je to nešto relevantno za mene kao kršćanina. I onda sam počeo istraživati povijest, počeo sam se zanimati, tražiti knjige. Tada u bivšoj državi nije puno materijala ni bilo. I onako, nastojao sam ponešto pronaći i čitao sam sve što mi je došlo pod ruku. Međutim, je naravno ključni trenutak bio početkom 2000-ih, kada sam nekim spletom okolnosti dobio stipendiju za magisterij u Izraelu na Hebrejskom sveučilištu u Jeruzalemu. Kad sam došao tamo, onda sam upoznao državu iz prve ruke, narod, naučio jezik i naprosto sam se, mogu reći tako, zaljubio u tu civilizaciju, u taj svjetonazor, u taj svijet. Koliko su dojmovi koje si imao temeljem svega onoga što si pročitao do 2000. godine odgovarali onome što si zatekao kad si konačno došao u Izrael? A čuj, teorija i praksa nikad ne idu zajedno. To ti je, zapravo je moj stav bio, jedno je kad neko voli neku abstrakciju, a sasvim je drugo kad nastavi to voljet i nakon što doživi to u praksi. Na primjer, evo, bolji primjer, ima puno ljudi koji vole socijalizam ili marksizam, ali kad jednog dana uđu u taj sustav pa vide kako to zapravo u praksi izgleda, onda ako su pri zdravoj pameti, onda to zamrze i bježe od toga. Na primjer, evo, svi naši ovi socijalisti, ja bi im preporučio da odu malo na Kubu, Venezuelu, Sjevernu Koreju, pa da dođu u sebi. Ja nisam imao, naravno, takvo iskustvo. Ono što se meni dogodilo je, kad sam došao u Izrael, kad sam ih upoznao u praksi, zavolio sam ih još više. Tako da je to jedan zanimljiv ovako detalj. Kažem, uvijek je, najčešće je teorija bolja od prakse. Međutim, u mom slučaju su bile zapravo vrlo podudarne, mogu reći. Znači, nije bilo da si ono došao sa jednim stavom, a onda u stvarnosti si otkrio nešto drugačije? To se dogodilo, apsolutno. Primjerice, u čemu, evo, jedno? Pa evo, jedna od stvari, ja sam očekivao sad kad tamo dođem kao Hrvat, da će mi postaviti niz pitanja vezanih uz ustaški režim, holokaust, uz fenomen kako ja kao hrvatski domoljub, nacionalist u konačnici, mogu voljeti židovski narod i izraelsku državu. Međutim, ja za te 2,5 godine koliko sam studirao u Izraelu, 5 semestara sam bio tamo, niti jednom jedincati put ta tema nije iskrsnula. Naprosto je to ljudima pase, njima je bilo interesantno što se danas događa u Hrvatskoj, ko su Hrvati danas, kakav odnos Hrvati imaju danas prema židovima u Izraelu. To što se događalo prije nije bilo zanimljivo nikome. Evo, ja sam uzalud sam se spremao s nizom nekakvih objašnjenja, tumačenja, pojašnjenja, naravno, to bi bila apsolutno legitimna pitanja. Niko ih nije postavio. Pa dobro, evo sad kad se dotaknuo tu temu, postoji li uopće neki prevladavajući stav u židovskoj javnosti o tim temama, recimo,
Hrvatska, drugi svjetski rat i sve što se zbiva u to vrijeme? Postoji veliko simpatiziranje među Izraelcima prema Hrvatskoj. Razlog je u moje vrijeme, kad sam ja otišao tamo, bio taj što su bila dva sjajna hrvatska športaša u Izraelu su živjela i pokazali su se ne kao dobri športaši, nego također kao nego ko razumije izraelsku stvarnost. Veli oni meni, kad sam ja tamo došao, imamo Nikolu Vujčića, sad ja sam tamo došao iz Švedske. Šport mi nije tema kojom se osobito bavim, budući da sam od rođenja, imam problema s nogama pa jedva hodam, tako da nisam puno to pratio. Kad su mi rekli Nikola Vujčić, nisam znao ko je to, ali velim, zvuči dobro. A vele drugi kaže Giovanni Rosso. Kaže mi, kako je Giovanni Rosso, nije to Hrvat, to je neki Italijan. Poslije sam naravno saznao i ja da je Hrvat. Ta dvojica su toliko pozitivnog imidža o Hrvatskoj donijeli među Izraelce, da je to zapravo neopisivo. Giovanni Rosso još uvijek tamo komentira utakmice, još tamo živi, naučio je hebrejski. Znači, to je bila prva stvar. A druga, što je početkom 2000-ih, kada je ministar vanjskih poslova bio Miomir Žužul, on je, dakle, u to vrijeme bilo vrijeme druge intifade, dakle, palestinskog nasilja, terorističkih napada prema izraelskim i židovskim zapravo ciljevima, i doista je to bilo i opasno vrijeme za život. Dakle, to je bio jedan od najvećih sukoba koji nisu ratni u modernoj državi Izrael. I tada je došao Miomir Žužul, razumio što se tamo zbiva, doista se vodio, možemo reći, palestinski džihad protiv židovske države. Žužul je tada službeno rekao ovo: Izrael u ovom trenutku nema partnera za razgovore o miru. To je bilo točno, međutim, to se niko od stranih političara iz zapadnog svijeta nije usuđivao reći. Kad je Žužul to rekao, Hrvatska je postala, ja mislim, jedno vrijeme popularnija od Amerike. Međutim, to nije bilo popraćeno nikakvim, ne znam, gospodarskim ili nekim drugim aktivnostima, tako da se zapravo ništa, nije neki konkretan plod ostao od svega toga, ali ta jedna pozitivna konotacija Hrvatske, jedan pozitivan imidž, mislim da raste i mislim da mi zapravo uopće nismo svjesni koliki je on među Izraelcima. Dobro, kako onda razumjeti pojave poput Efraima Curofa, koji svako toliko hodočasti u Hrvatskoj, barem sudeći po hrvatskim medijima, i koji onda tu stalno iznosi nekakve oštre kritike na račun ustašizaciju Hrvatske i tako dalje, sad ne nabrajam. Tko je taj uopće Efraim Curof? Efraim Curof je u Izraelu marginalna osoba. Njega tamo niko osobito, ja ne znam koliko Izraelac uopće zna ko je Efraim Curof. On je Simon Wiesenthal, je nešto drugo. Dakle, to je ime, to je brand, to je osoba koja je napravila sjajne stvari u progonu nacističkih zločinaca, dakle, nedvojbeno. Međutim, Efraim Curof je od sve te jedne pozitivne i dobre priče napravio političko-ideološke nekakve svoje križarske ratove, da tako kažem, koji zapravo Izraelcima nisu zanimljivi. On dobije prostora ako hoće nekad nešto reći, ali da ga se osobito sad nešto uzima za ozbiljno, ne. Evo, dok sam ja živio u Izraelu, ja nikad ga nisam primijetio kao aktera u nekim društvenim zbivanjima. Naprosto nevažan. Puno više mu mi pridajemo pozornosti ovdje u Hrvatskoj nego što on to ima u Izraelu. I kažem, njega treba naprosto prepoznat da on jest iz nekog razloga pasioniran protivnik Hrvatske države, da on surađuje sa onima iz srpskog, velikosrpskog korpusa koji rovare protiv Hrvatske države, i na takav način se treba prema njemu i ophoditi. Ne treba mu pridavati previše pozornosti. Poštovanja nekog naprosto koji svakome dali neke osobite pozornosti on ne zaslužuje, jer on nije objektivan i on nije borac za istinu i pravednost. On je borac za interese onoga koji ga već sada gura, koji je to, ja stvarno ne znam. Spomenuo se, dakle, to veliko srpski krugovi, to je procjena ili postoje možda neki kontakti, linije kojima on tu, dakle, dolazi da dobiva taj medijski ovakav tretman, da čim on nešto kaže, odmah svi
ovaj, novine, televizije to prenose kao udarnu vijest, ne znaš. Ne znam, ne znam, ne bavim se time, to mi je stvarno, potpuno mi je beznačajan, ja sam s tim samo jednom razgovarao i to je bio stvarno jedan vrlo ružan i plitak razgovor, to je bilo nakon naših izbora, nakon što je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović osvojila mandat. Ja sam bio u Jeruzalemu, susreli smo se i on mene pita, veli, kao, čuo sam da ste dobili proustašku predsjednicu. Mislim, to je bilo stvarno dno. On, naravno da sam mu pokušao objasniti da je to... Odgovorio sam da je to nonsens. Mislim, ali naprosto je on došao s takvim stavom da je to, kao da je to nešto što se podrazumijeva, da je to točno. Nije on bio puno otvoren za, ovaj, za neki razgovor. Jesam, naravno, neko vrijeme proveo s njim, ali, mislim, bez veze. On je kaže, nije to... Nije vrijedan tolike pozornosti kojom se pridaje. A druga situacija, predsjednik Ivo Josipović prije desetak godina, kad nešto manje, kad je bio ovaj, u Knesetu, u izraelskom parlamentu, pa ona njegova famozna rečenica o ustaškim gujama koji dalje gvižu po Hrvatskoj i tako dalje. Dakle, u Hrvatskoj je to dobilo veliki odjek, a je li ta izjava njegova, kako je ona prošla u Izraelu? Izraelci ne znaju što se u Hrvatskoj događa. Naravno, Izraelcima je, kao i Hrvatima, važna, je li, nama svakome je važna njegova perspektiva u kojoj živi. Izraelcima je dakako bilo jasno dobit, ajmo reći tu još jednu, ono, 79. Potvrdu da u Hrvatskoj ne postoji niko relevantan na vlasti ko bi zastupao antisemitske ideje. Dakle, to je Izraelcima uvijek drago čut, kao što i nama uvijek drago čut da u nekoj državi postoje ljudi koji vole Hrvatsku. Volimo čut da nas vole, nego da nas ne vole, dakle, koji svi drugi. Međutim, to je sve prenapuhano. Hrvatska je stvorila jedan pozitivan imidž. Taj stvoreni pozitivan imidž se dalje gradi kroz ovakve projekte, kao što je bila nabava ovih aviona. Ja mislim da je to bio jedan sjajan projekt, žao mi je što je propao, ali bez obzira na sve, on je stvorio veze, on je stvorio kontakte, on je stvorio poglede na Hrvatsku koji nastavljaju ići u onom pravcu u kojem se to već odavno i razvija. Dakle, naprosto to su stvari koje su za Izraelce. Danas, ko u Izraelu danas uopće zna ko je Josipović i šta je to ustaška guja? Dobro, ajmo sada sličnosti i razlike nastanka izraelske i nastanka hrvatske države. Dakle, i židovski i hrvatski narod su imaju dugu povijest progonstva, imaju dugu povijest podjarmljivanja, imaju dugu povijest masakara, imaju dugu povijest izrabljivanja. I onda, i isto tako na i jedan i drugi narod stvaraju državu u ratu. Kroz rat ovaj, država nastaje i onda slijedi to razdoblje konsolidacije, stabilizacije države. Dobro, izraelska država je starija od Hrvatske 40 godina tu negdje, ovaj, pa vjerojatno je odmakla nešto dalje, pa ali reci nam sad kada bi stavili te dvije stvari jednu pored druge, koliko tu ima sličnosti, koliko razlike? Vidi, ja baš nisam veliki ljubitelj nalazaka sličnosti između židova i bilo koga drugoga, pa uključujući čak i Hrvate, premda određene sličnosti postoje, nema tu dvoje. Međutim, povijest židovskog naroda je doista fascinantna mimo povijesti svake druge nacije. Naprosto, ti kažeš 40 godina starija od Hrvatske države. Ne, ona je starija od Hrvatske države. Mislim, povijest države Izrael i države Hrvatske, to sam mislio, ne? Ali Izrael ima državnost koja se proteže unazad na skoro 1500 godina prije Krista. Dakle, prije 3500 godina je neki oblik izraelske državnosti nastao u području koje je danas se naziva država. Znači, vrijeme Šaula, pretpostavljam da tu... Prije Šaula, dakle, govorimo nakon što je Mojsije izveo Izraelce iz Egipta, recimo neko kaže da je to bilo početkom 15. neko 13. stoljeća, i kad je Jošua uveo... Prije nove ere. Naravno, da, prije Krista. I kad su Izraelci došli u Kanaansku zemlju i naselili je. Onda imamo prvu izraelsku kraljevinu, odnosno kralja Šaula i nakon njega kralja Davida koji stoluje u Jeruzalemu oko 1000 godina prije Krista. Dakle, to je jedna impresivna tradicija državnosti koja je bila prekinuta. Ajmo sad tako reći, ima sad tu niz nijansi što možemo nazvati neovisnom kraljevinom, ali 135.
1945. godine poslije Krista su židovi, najveći dio židova, protirani iz svoje domovine. Njihovu zemlju, koja se zvala do tad Erec Izrael ili zemlja Izraelova, kao što se spominje recimo u Evanđelju po Mateju, kad su se Isus, Josip i Marija vraćali iz Egipta, oni su se vraćali u zemlju Izraelovu, piše u Novom Zavjetu, jel? Ili Judeja. Tada, 135. nakon ustanka Bar Kohbinog, Rimljani su uništili taj ustanak nakon 3 godine borbe i tada je Hadrian, car, promijenio ime Judeje u Palestinu. Dakle, tad dolazi ime Palestina kao ad hoc smišljen naziv kako bi se zatro židovski identitet toga kraja. A recimo Jeruzalem je preimenovao u Elija Kapitolina. I židovski narod se nakon 2000 godina izgnanstva iz svoje države vratio nazad i ponovno obnovio državnost. Ovaj put ne kao kraljevinu, nego kao demokratsku, neki obnovu, možemo reći republiku, ali dakle, demokratsku državu parlamentarnog oblika. I to je nešto što niti jedan drugi narod u povijesti ništa slično nije napravio. I tu se naprosto ne može povući paralela ni s kim drugim. I ne samo da su nakon 2000 godina obnovili politički entitet na istom tlu iz kojeg su ponikli, nego su isto tako obnovili svoj jezik. Nakon 2000 godina što se hebrejski nije govorio u svakidašnjim konverzacijama, nego se samo koristio za čitanje Biblije, za molitve, za pjevanje psalama. Nakon 2000 godina taj jezik je obnovljen. Oživljen. Oživljen je. Naravno, niz riječi u njemu nije postojalo, pa ga je trebalo jako doraditi, što su oni sjajno izveli, pazeći da što manje unose riječi iz stranih jezika, upravo kao što se i mi trudimo. Zašto bismo govorili verzija kad ima lijepa hrvatska riječ, inačica primjerice. Židovi su, odnosno Izraelci, da kažem, vrlo, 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 vrlo pedantni po pitanju čuvanja semitskog korijena svojih riječi, pa će rado preuzeti primjerice riječi iz arapskog jezika, kao što su preuzeli riječ za prirodu, recimo teva, ali neće uzeti riječi iz latinskog ili njemačkog ili ruskog, osim ako ne moraju. Na ruskom psuju, primjerice na hebrejskom nema psovki, pa ako hoće nekoga ispsovati, onda pređe na ruski, ali inače neće uzimati riječi iz hebrejskog. Ali tu ipak ima sličnost, evo recimo baš ovo što si rekao za jezik, dakle da su obnovili svoj jezik. Koliko je u Hrvatskoj prisutna borba za autonomnost autentičnog hrvatskog jezika, možda ne na taj način da se oživljava neki jezik koji je zaboravljen, ali ipak je tu bilo puno pokušaja da se hrvatski jezik kloniranjem promijeni, poništi, a s druge strane opet pokušaj da ga se sačuva, spasi. Isto tako hrvatski narod ima, pa ne tako daleko pamćenje, ali recimo 800-900 godina postoje neki oblici državnosti, kneževine, kraljevine i tako dalje. Dakle, neki parametri bi se mogli, naravno, svaki narod je specifičan, ali zanima me to zbog onoga što je uslijedilo u Izraelu nakon 48. kako je to išlo, pogotovo kada se krenulo to jedno mirnodopsko razdoblje i ovo kod nas nakon 95. Dakle, to razdoblje stvaranja države, evo, to bih htio nekako, s obzirom na ta neka povijesna različita i slična, eto, iskustva kako god ih već opisali, pa ako možeš neke paralele da vidimo gdje, što, kako su oni to riješili, pa da vidimo imali tu neka mogućnost da možda nešto od njih naučimo. To je sad jako široka tema, jako široko pitanje. Što se dogodilo u Izraelu 48. Židovski narod je upravo preživio holokaust, dakle najstrašniji zločin u povijesti čovječanstva se dogodio. Ubijeno je 6 milijuna Židova u Europi, ne zato što je bio rat, nego zato što je postojao rasni zakon jedne potpuno bolesne ideologije, možda uz komunizam najmorbidnije koja je ikad vladala svijetom, a to je nacizam. I 6 milijuna ljudi je ubijeno. Nakon toga je Židovima bilo jasno da ukoliko ne žele potpuno
biti istrijebljeni, da naprosto mora imati svoju državu u kojoj će ovisiti o svojoj sigurnosti, svojoj vojsci, svojim sigurnosnim službama. I svi Židovi su oko toga bili, može se reći, potpuno jedinstveni, lijevi, desni, dakle, čitav spektar imate ideologija, o tome ćemo govoriti nešto kasnije. Jako su zanimljivi ti politički procesi, polemike koje se događaju među Izraelcima, čak su oštrije nego među Hrvatima u mnogim stvarima. Međutim, jedna zajednička ideja da nam je država svetinja, nju čuvamo i možemo se razlikovati po tome ili je vidimo kao više socijalisti, ne znam, više, kao više državu koja, u kojoj će država intervenirati u gospodarstvu i osobnim životima, ili kao država koja će više ovisiti o privatnoj inicijativi i osobnoj odgovornosti, recimo, znači, neki lijevi i desni spektar. Međutim, da je država važna, da ju treba cijeniti, da ju treba čuvati, da ju treba braniti, oko toga među Izraelcima postoji konsenzus. Postojao je i među Hrvatima 90-ih, jer je Hrvati su tad napokon, većina Hrvata je tad napokon razumjela da se u nekom obliku velikosrpskog entiteta ne može živjeti. Dakle, Hrvatu ne može biti dobro u Jugoslaviji u bilo kojem obliku. Zvala se ona Velika Srbija, zvala se ona Jugoslavija Kraljevina, zvala se ona Jugoslavija Republika. Naprosto je to ideja koja je mnogim Hrvatima na neko vrijeme bila ukrala srce. Mnogo Hrvata je bilo pristalo uz ideju jugoslavenstva, odnosno, ja moram priznati, stvarno osobno, meni se ta ideja toliko gadi, ja obično kažem jugoslavenštine, da im je bilo teško odvojiti se od nje i doista poželjeti svoju domovinu. To se dogodilo početkom 90-ih i velikim dijelom upravo zahvaljujući također, i sad tu postoji ovo možda paralela sa Židovima, zbog opasnosti, zbog pogibelji kojoj smo bili izloženi, jer je tada napokon svakome moglo biti jasno da veliko srpska šapa nad Hrvatskom znači pokolj, ubijanje, porobljavanje, pljačku. Dakle, ono što smo vidjeli kad je Vukovar pao, to je, ja mislim, otrijeznilo i najogrezlijeg orjunaša među Hrvatima, s iznimkom, naravno, onih koji u toj ideji imaju interes ili neku duboku obiteljsku tradiciju, pa još uvijek pronose, takvih je, nažalost, puno danas u hrvatskoj politici. U Izraelu toga nema. Dakle, u Izraelu ne postoji alternativa, ne postoji glas u Izraelu koji bi primjerice zagovarao da se, ne znam, Saudijskoj Arabiji ili Iranu ili ne znam kome drugome preda sigurnost Izraela, ja kamoli UN-u ili tako nekome. Ne, oni se oslanjaju na jako svoje zemlje i iz jake i snažne zemlje želimo imati mir sa susjedima i sa svim svijetom. Spomenuo si, dakle, podijeljenost u židovskom društvu u intenzitetima koji su čak možda u nekim segmentima i snažniji nego hrvatskog. Pa daj malo opiši tu podijeljenost, nemoj se smjesti, ja ću malo kameru među vremenu poritati, da ti to može. Objasni našim gledateljima. Pa čuj, ono što je meni tu zanimljivo je da kad gledam našu političku scenu i puno puta se mislim neki akteri naše političke scene toliko govore, toliki nonsens, da naprosto čovjek bude frustriran. Vidi se kako se ide prema nekom rastakanju suvereniteta hrvatskog i prema, ne znam, guranju bilo u nekakve tu balkanske, južnoevropske, kako se još zovu, neke integracije, bilo što je možda manje zlo, ali zlo svejedno, uvlačenja Hrvatske u nekakav pan-europski, supranacionalni opet entitet u kojem ćemo opet izgubiti svoj hrvatski identitet, svoje granice. Dakle, to su frustrirajuće stvari. Međutim, zanimljivo je da vi među Izraelcima možete naći u određenom aspektu vrlo slične fenomene. Tamo postoji ljevica koja sustavno, dakle, ustrajava na tome da treba pregovarati s najgorim neprijateljima Izraela, koji su se pokazali kao najgori neprijatelji, koji su napisali
tekstove i pamflete u kojima pišu da su im neprijateljima, u kojima su definirali da je njihov jedini cilj uništenje Izraela. Dakle, oni i dalje smatruju da bi s njima trebali pregovarati, primjerice Hamas. I s druge strane imate desni politički spektar koji je više politički realističan i koji smatra da se s Hamasom nema što pregovarati. Kad se radi o Hamasu, idemo radije graditi, investirati u svoju sigurnost i čekat da se eventualno s palestinske strane dogodi neka promjena, pa da kod njih dođe na vlast neko s kim će se doista moći iskreno razgovarati o miru. I između te dvije, sad naravno to su dvije nekakve krajnje, ako bi rekli, na spektru struje, između njih postoji niz onih koji rade različite kombinacije i meni je doista fascinantno vidjeti kako njihova politička dinamika i polemika je vrlo žustra, oštra, artikulirana, nemilosrdna puno puta, a ipak nikad, primjerice, nema nasilja, to duše nema ni kod nas, hvala Bogu, to je sjajno. Dakle, to je jedno demokratsko razmjenjivanje mišljenja koje je na vrlo, vrlo zavidnoj razini, ali zašto je ono možda još zanimljivije nego kod nas? Oni stalno žive u životnoj opasnosti. Mi nismo u životnoj opasnosti. Hoćemo li mi predati sad više suvereniteta, primjerice Briselu, ili nećemo, to će osjetiti naša djeca. U međuvremenu mi, ne znam, možda po nekakvim pitanjima etike i morala, ne znam, hoće li se sada moći negdje dva muškarca vjenčati ili neće, ali to ipak nisu stvari od životne važnosti. U Izraelu su to stvari od životne važnosti. Oni ako ispregovaraju mir nekakav s Palestincima, pa im dopuste da si naprave državu u Judeji i Samariji, oni će biti izravno ugroženi životno između granica Judeji i Samarije i Sredozemnog mora. Je na jednom mjestu svega 14 kilometara. Dakle, oni njih mogu snajperom na obali gađati. Tako da je u tom slučaju je vjerovanje drugoj strani istodobno znači stavljanje života svojih sugrađana na milost i nemilost toj strani. Zato ta strana nema tako puno, to je istina, pristaša. I zapravo je meni zanimljivo da ona uopće postoji, ali sad to je opet malo druga priča. Reci, izraelsko društvo, dakle taj modernizam koji tamo od 70-ih godina je zahvatio cijelu zapadnu civilizaciju, pa recimo natalitet, pobačaj, evo, gay pride-ovi, hedonizam različite oblika, na koji način je to prisutno u državi Izrael i kakvi su trendovi tamo među ljudima? I toga imaju. U Izraelu ima svega. Oni imaju grad u kojem je sve to što se sad nabrojao sasvim normalno, gotovo bi se reklo standard. To je Tel Aviv. Tel Aviv je osnovan 1909. godine, nema nikakve povijesne ili vjerske važnosti i postoji određeni, hajmo tako reći, rivalitet između Tel Aviva i Jeruzalema. Tel Aviv nije pravi Izrael. Dakle, tamo se njega Izraelci često zovu, ne znam, gradom grijeha, primjerice. Tamo religioznih židova ima jako malo, ali zato se može, recimo, kada dođeš tamo u Tel Aviv na autobusni kolodvor, onda prvo što te dočeka jeste niz štandova s onim babama vraćarama što imaju neke viske, neke kamenčiće, pa nešto tarot, pa nešto, to recimo u Jeruzalemu, naravno, koji živi po biblijskim zakonima, uopće ne može prostrati neko sto i početi nekome sudbinu čitati iz dlana ili iz karata. Dakle, to ono, u Tel Avivu je sasvim normalno. Međutim, Tel Aviv oni sami ne doživljavaju kao pravi Izrael. Oni se šale i vele, kaže, što je Tel Aviv? Tel Aviv je zapravo neka vrsta ispostave Europe. Oni kažu, to je Varšava s palmama. Pobačaj. Ista stvar. Dakle, oni imaju liberalne, sekularne struje koje zastupaju liberalne, sekularne, pa i ekstremno liberalne i sekularne ideje, uključujući ubojstvo nerođenog djeteta. I oni također imaju svoje stožere u sekularnim, uglavnom, dijelovima države, dok Jeruzalem, ja sam uglavnom živio u Jeruzalemu.
ne uglavnom, nego cijelo vrijeme sam zapravo živio u Jeruzalemu, posjećivao sam puno drugih mjesta, međutim nekako mi je Tel Aviv bio najmanje zanimljiv. On je onako više kao neki doista evropski, srednjoevropsko, istočnoevropski grad u kojem ima i naravno orijentalnih kurioziteta, plac primjerice je zanimljiv, ali nije mi bio osobito privlačan. Postoje li ove istospolne bračne zajednice? Ne. U Izraelu toga nema. U Izraelu, dakle, bračni zakon drži rabinat i on mora biti po biblijskim načelima. Međutim, ako se tamo, dakle, njima je, oni to vrlo jasno definiraju onako kao što je to napisano u Bibliji. Bog je stvorio Adama i Evu, Bog nije stvorio Adama i Stevu. I ako Adam i Stevo hoće se oženiti, onda oni moraju otići, odnosno vjenčati, jel, jedan s drugim, oni moraju otići, primjerice, na Cipar ili negdje drugdje i onda im se to kroz neke, sad kroz, jel to sad riješeno sasvim do kraja, da im se to onda može i priznat u državi, mislim da može, ali nisam siguran. E dobro, sad ove sve te detalje pitao iz razloga, idemo sad malo u Stari Zavjet, ne? Znači to peto knjiže, to je Tora, jel po... Stari Zavjet je petoknjižje, proroci i pisma. Da uđemo, ajmo da pet, jer meni je fascinantan je Stari Zavjet, osobito petoknjižje, ne? Jer onako ga, možeš onako ga čitati kao je svojevrsnu nekakvu 3D sociološku dijagnostiku. Ne? Dakle, ti vidiš ako narod čini jedno, onda ovaj gore reagira na taj način da će mu biti ovako, ako čini drugačije, onda će mu biti onako, odnosno ako počinje griješiti i kršiti Božje zakone, Bog onda se pobrine da narodu ne ide dobro, pada u ropstvo, nekoga ne dolaze osvajači i tako dalje. S druge strane, kada se narod okreće Bogu, onda odjednom pobjeđuje u ratu, počinje stvarati moćno bogato kraljevstvo i tako dalje. U tom petoknjižju se jasno definira što je Bogu prihvatljivo, što nije prihvatljivo. Ne? Dakle, upravo recimo ti neki elementi, evo dotaknuli su se pobačaja kao ubojstva, kao što si sam rekao, dakle, Bogu to nije milo. Kako onda u Izraelu postoji li tamo, pretpostavljam, postoji, dakle, tijela za tu društvenu korekciju kada se skrene sa te neke ispravne linije. Recimo, spominaju si čaranje. Čaranje je isto klanjanje nekim drugim bogovima. To se isto strogo kažnjava. Bog se svaki put razljuti kada Židovi se klanjaju nekim drugim bogovima, pođu zavedeni i tako dalje. Dakle, kako se židovska država, ako znači temelji se prije svega na toj tradiciji i vjeri koju je sačuvala kroz sva ta stoljeća, pretpostavljam da taj rabinat itekako na to pazi. Koliko je, dakle, ta jedna duhovna higijena prisutna kao nekakav korektiv u izraelskom društvu? Ne u onoj mjeri u kojoj bi se to možda očekivalo. Najprije, Židovi su podijeljeni u nekoliko različitih ogranaka, neću reći sljedbi jer je ta riječ ružno zvuči na hrvatskom, ali skoro bi se moglo reći. Ponajprije postoje dvije ili tri skupine Židova, ovisno od njihovu porijeklu. Dakle, imamo aškenazske Židove koji su iz Europe, uglavnom iz istočne Europe, španjolski su sefardi. Oni su naselili područja Turskog imperija i imamo treću skupinu koja se velikim dijelom preklopila s ovom drugom kroz povijest, a to su Mizrahi Židovi. To su Židovi koji žive na Bliskom istoku još od biblijskih vremena, primjerice oni koji su ostali u babilonskom progonstvu nakon uništenja prvoga hrama 586. godine prije Krista, ili oni koji su zajednica koje su živjele primjerice u Jemenu. I sad su te zajednice jako različite po svojoj interpretaciji judaizma, ali isto tako i svjetonazoru. I danas su, možemo reći da su oni i oni koji žive po Božjem zakonu, su tolerantni u smislu da razumiju da je to njihovo interpretiranje Biblije,
odnosno, dakle, kad kažemo Biblije, govorimo sad o hebrejskoj Bibliji, premda je ona načelno ista kao Biblija koju mi koristimo, s iznimkom nekoliko knjiga koje su deuterokanonske, iako su i te deuterokanonske vrlo cijenjene unutar židovskog, vjerskog i nacionalnog korpusa, recimo Sirahova knjiga, Ben Sira, to je jedna od ključnih štiva za duhovnost među židovima. Oni su, kažem, ajmo upotrijebiti u riječ tolerantni, ne vidi se da oni prisiljavaju nekoga na obdržavanje zakona, tako kažemo. Jedino gdje je to prisutno jeste u onim dijelovima gdje žive isključivo religiozni židovi. Recimo u Jeruzalemu postoji dio grada koji se zove Mea Shearim, tamo žive religiozni židovi, tamo se na šabat zatvore ulice, autom se uopće ne može proći, tuda ne smije se proći ni biciklom. I ne smiju recimo doći prolazi žene koje su razodjevene ili tako nešto, znači to se zna i to se poštuje. Dakle, to je taj dio grada Mea Shearim, tamo se postupa prema načelima te lokalne vjerske židovske zajednice. Međutim, nisam nikad čuo da Žido vode u primjerice u Tel Aviv, pa da onda njima spočitava zašto vrađbine vama se bavije ili zašto imaju gej paradu ili tako. Oni se naprosto, Židovi sadrže svog života, svog svijeta, svoje pobožnosti, svoje obitelji. Mnogi od religioznih imaju jako puno djece, 10 i više. I sigurno nakon uz 10 ili 15 djece nemaju vremena još popravljati okolo svijet, kako oni kažu, tikun olam. Postoji taj koncept u misli, naravno, Izraelaca, Židova, ali ne na način koji bi bio nametljiv ili koji bi bio nepristojan, ali da oni postoje onda zajednice koje dolaze, susreću se sa sekularnim Židovima, sa onima koji su zanemarili svoju tradiciju i vjeru, i nastoje ih vratiti nazad. To su posebne zajednice, one su i prepoznate kao takve, oni su, dakle, one ne prozelitiraju, one neće pozvati nekoga ko nije Židov, nego samo onoga ko je Židov po rođenju, ali je zanemario vjeru i tradiciju. I oni se nalaze opet uglavnom u Jeruzalemu, tako, oni ne idu, ne znam, u Tel Aviv i tamo. Pa dobro, što misliš, je li to dobar znači, jer kad gledamo opet kroz to starozavjetno razdoblje, dakle, ima cijeli niz vladara te stare židovske države koji su bili tolerantni, koji su, dakle, slijedili Jahvin put zapovjede, ali su dozvoljavali da se tamo nekim aštartima ili nekim balovima se klanja, da se ljudi ponašaju na određeni način koji nije u skladu sa Mojsijevim zakonima. Pa je to i ti tolerantni vladari nisu bili mili Bogu, i najčešće i ta, u tim razdobljima židovska država bila izložena nekim sankcijama. Ne? Je li, zapravo, ovo je dosta slično takvim nekim tim razdobljima kad su bile takve neke oblici vlasti. Zar ne bi ta neka povijesna iskustva trebalo, mislim, primijeniti, zar ne bi s obzirom na ta povijesna iskustva trebala biti onda sa pozicije tih nekih, ne znam, rabina koji skrbe, koji to dobro poznaju, dovoljno upozoravajuća, pa da onda krenu. Oni skrbe, ne, nemoj me krivo razumjeti, oni skrbe, ali oni skrbe za onu zajednicu koja je njihova. Nema religijske nametljivosti, doduše nema je ni u Hrvata, katolička crkva isto tako nije nametljiva. Kad si vidio, ne znam, svećenika ili nekog od malo revnijih vjernika da sad na cesti nekog vuče za rukav ili nagovara nekog da dođe u crkvu, da postoji tu jedan opušteni stav koji je dosta sličan. Pazi, Biblija je kompleksan tekst koji ima niz različitih tumačenja, židovstvo je vrlo kompleksna religija, teško je definirati, i sad mi bismo mogli ovdje provesti 3 samo razgovarajući o različitim interpretacijama povijesnih događaja iz Biblije i njihove primjeni danas. Ono što ja mislim da bi ti bilo možda zanimljivo i relevantno, još ovo ja sad upravo nešto pišem, dosta čitam, jeste isto biblijsko načelo koje je prešlo i u kršćanstvo. Jer ne treba zaboraviti da je kršćanstvo je dio, kršćanstvo je ogranak židovstva. Isus je Židov, zaštitnik Hrvata, evo jučer smo slavili njegov dan, je Židov.
zaštitnik Hrvata je Židov. Sveti Josip je Židov. Najpoznatija Hercegovka na svijetu je Židovka, Marija. Dakle, apostoli su svi bili Židovi. Možda ćemo nešto imati malo vremena i o tome reći. I to je, dakle, ta stvar o kojoj želim razgovarati je prešla u kršćanstvo. A to je samokritičnost. Jedna stvar koju nalazimo u Bibliji i ne nalazimo niti u jednoj drugoj svetoj knjizi jeste samokritičnost. Židovi su jedini narod na svijetu koji je kanonizirao svoje kritičare. I to je nešto što je zapravo s jedne strane fascinantno, čovjek ostane začuđen, također je to često bio izvor protužidovstva, odnosno antisemitizma, ako uzmemo sada to u rasnom obliku, jer su oni koji su mrzili židovski narod mogli uzeti Bibliju, uzeti dio iz Izaije ili Jeremije ili Mojsijevog zakonika i reći, evo, što o vama Bog kaže, nevjerni narode. Znači, oni su sami kanonizirali svoje kritičare. Pa sad, zamislite kako je to jedna nevjerojatna stvar. Evo, ispričat ću ti svoj doživljaj kad sam tek došao u Izrael i zapravo što je bio inicijalni razlog da ih, skoro ću reći, beskrajno zavolim. Znači, ja sam došao tamo u ljeto 2002. godine je Arapin, Palestinac, musliman iz Hamasa, koji je radio na sveučilištu, hebrejskom sveučilištu kao ličilac, i koji je svaki dan tuda prolazio, susretao se sa tim studentima i tom djecom. Vozio je, imao je kolica na kojima je vozio boje. On je ta kolica napunio eksplozivom, ušao u restoran studentski na kampusu, na Rothberg University, Rothberg International School, Hebrew University, i detonirao ne znam koliko kila eksploziva. Ubio je 9 studenata i članova iz osoblja, isto, ja mislim, 2 ih je bilo, i ranio oko 100 njih. Dakle, djece koje je svaki dan on susretao tu, to je bio zaposlenik, to nije bio neki sad jadni Palestinac gladni negdje iz ne znam, odakle. Ja sam došao nekoliko tjedana kao student na sveučilište, ja sam očekivao radikalne stavove o Arapima, o muslimanima. Ruku na srce, kad je bio ovdje domovinski rat, mi smo znali reći svašta, generalizirati, pretjerivati u tome također, o svim Srbima. Naravno da nisu svi Srbi veliko Srbi, toliko Srba je bilo, sudjelovalo u domovinskom ratu i branilo svoj dom u Hrvatskoj. Ali evo, nažalost, to smo i slušali i neke stvari smo i sami govorili. Ja kad sam došao u Izrael, niti jedne jedine jedinca te riječi nisam čuo o svim Arapima ili Palestincima ili muslimanima ili kome već. Ali ono što sam čuo je bilo pitanje što smo mi učinili da oni rade ovakve jezive, grozne stvari. Ja sam bio šokiran. Meni je to bio naprosto, to je bilo zadnje pitanje na nekoj ljestvici mojih pitanja koja sam očekivao kad dođem u tu zemlju. Ja moram odmah reći, ja se ne slažem da je to pametno pitanje. Bolje je pitanje kako ćemo ih zaustaviti. Dakle, sigurnosni aspekt je tu, čini mi se, naprosto neizbježan. Ali ja sam bio fasciniran tim njihovim stavom. Ja sam, kažem, ne da sam se nužno s njime slagao, nisam, ali sam bio fasciniran tim stavom. Ajmo mi prvo pogledat što smo to mi skrivili da se oni ponašaju na takav način. Naprosto nešto neočekivano. I to pokazuje jedan stav i jedno političko i društveno zdravlje i odgovornost. Evo, idemo sad u tom pravcu, sad ću pokazati, dakle, jedna od knjiga koju si napisao, arapsko, evo, nadam se da je vidimo sada u kadru, znači, arapsko-izraelski sukob,
Tako je, ta knjiga je u dva izdanja već bila rasprodana, evo sad su mi javili iz Ljevaka da su napravili treće. E, sad, treći reprint. Pitanje što smo mi napravili, ne? Dakle, to je sad zanimljivo. Kad se često budem, dakle, u različitim situacijama sa ljudima, imam neka iskustva s ljudima iz tog arapskog svijeta, baš sam neke Palestince znao upoznati, razgovarati, dakle, pa i sad, bez da ulazim u to, recimo i neke povijesne činjenice, pa evo daj ti to piši, dakle, tu na tom prostoru žive Palestinci, dolaze Židovi, polagano zauzimaju prostor, protjeruju Palestince i tako dalje. Dakle, na ovo pitanje što smo mi, jesu li zapravo Izraelci učinili nepravdu Palestincima? Izraelci su učinili puno nepravdi Palestincima i Izraelci još uvijek čine puno nepravdi Palestincima. I isto tako Palestinci, Arapi, čine nepravde Izraelcima. Dakle, to je jedno mjesto gdje jedni drugima čine nepravde. Nažalost, ima tamo jako puno groznih, tragičnih sudbina. Ima također zločina i nasilja koji se čine na obje strane. I to ne treba ni na koji način zanemarivati, zataškavati. Dakle, ja kažem, da, ja volim Izrael. Nema tu dvojbe nikakve. I Izrael, voljet Izrael znači, kao što znači i voljet Hrvatsku. Stalo mi je do toga da to bude jedna zdrava zemlja i također je želim moć i pohvaliti i kritizirati ondje gdje je to potrebno. Mi smo čuli o tome kako su iz novonastale države Izrael 48. da je protjerano ili izbjeglo oko 700 do 750 tisuća Arapa. Tada još nisu postojali Palestinci, palestinska nacija je izmišljena tek početkom 60. godina, dakle, tad su oni bili Arapi. Postojala imenica Palestinac, međutim, se ona odnosila i na Arape i na Židove koji su živjeli na području Palestine. Jeli? I to je bio plod rata, vrlo slično možemo reći kao što je bilo u Domovinskom ratu 95. Oluja, je jedan značajan dio populacije srpske koja je vodila rat protiv Hrvata, koja je počinila zločine prema Hrvatima. Kad je došla hrvatska vojska u blizinu, su razumjeli da im je najbolje pobjeći odatle, pobjegli su, a s njima su pobjegli i brojni nedužni, koji nisu nikom nanijeli nikakva zla, naprosto je to rat je jedna grozna stvar. Dakle, imamo ovih 750 tisuća Palestinaca, izbjeglica. Ono što je tu zanimljivo jeste da je ta brojka narasla na nekoliko milijuna, dakle, samo je arapski Palestinac nasljedna, gotovo bi se reklo, titula. Oni danas, dakle, profesionalno žive od pomoći koje kakvih međunarodnih organizacija. Ono što se događalo u isto to vrijeme, dakle, ne da jedna nepravda opravdava drugu, apsolutno ne govorimo o tome, ali ajmo s obje strane promatrati svijet. Dakle, brojna protjerivanja palestinskoga, odnosno arapskoga, oprosti, nije bilo palestinaca, arapskoga življa, je za svaku osudu. A mnogi su od njih pobjegli i bolje im je da su pobjegli jer su učinili zločine. Dakle, jel, ima svašta tu ima. U isto to vrijeme protjerano je oko 800 tisuća i do 850 tisuća, dakle više, Židova iz arapskih država, o kojima niko ništa ne zna. Ti vjerojatno nikad nisi čuo za njih, kao ni većina mojih sugovornika, i naprosto su šokirani kad im spomenem da postoje židovske izbjeglice iz arapskoga svijeta. Prosti. Oni su pobjegli odakle? Iz muslimanskih država, od Iraka pa do Egipta i sjeverne Afrike. Međutim, oni nisu od toga... To se događaju paralelno dva procesa. Tako je, dakle, u kontekstu nastajanja izraelske države su znači, to ljudi... Znači, Palestinci odlaze iz Izraela paralelno svoje protjerivanje. Tako je, dakle, oni su ubijani i protjerivani u Iraku, Siriji, Libanonu, Jemenu, Egiptu i nekim državama Magreba.
primjerice iračka židovska zajednica, pobjeglo ih je samo iz Iraka preko 100.000, je starija, puno starija nego što su Arapi kao domicilno stanovništvo. Arapi su Irak osvojili 640. godine poslije Krista. 640. poslije Krista dolaze Arapi u Irak. Židovi u Irak dolaze u vrijeme, dakle, kad je uništen prvi hram, babilonsko progonstvo, dakle, govorimo o 6. stoljeću prije Krista. Danas praktično nema niti jednoga. To razdoblje, jel? Molim? Nabukodonozor, tako je. On je bio taj koji je protjerao židove u Mezopotamiju. Dakle, te su zajednice, što je bilo s tim zajednicama? Ti su židovi, koje niko od njih nije uspio ponijeti, naravno, svoj metak, mnogi su bili, kažem, ubijeni na putu. Onda su se oni doselili ili u Izrael, ili u druge zapadne države i danas o njima niko ne govori. Oni nisu socijalni problem, oni nisu politički problem, oni nisu sigurnosni problem, oni nisu humanitarni problem. To su danas ljudi i njihovi potomci koji pridonose boljitku svijeta, koji se bave poslovima kao svako od nas drugi. Dakle, dok su druge strane, je od palestinske tragedije je napravljen čitavan politički ideološki pokret. Kako bi se ocrnio Izrael. Dakle, to nije humanitarna stvar. Da je se to htjelo riješiti, moglo se riješiti, ali izbjeglice imaš nakon svih ratova i nakon koliko je samo Njemaca protjerano iz Jugoslavije 45. ono što nije poubijano, to je pobjeglo. Ili Talijana. Jesu to danas izbjeglice? Naravno da nisu. Samo su Palestinci ostali izbjeglice iz 48. Ajmo još oko ovog sukoba. Znači, bilo je tu nekoliko ratova između Izraela i susjednih arapskih država i recimo kada zadnje ono u Libanon, kad su išli prije koliko 6-7 godina, kad je bio tamo rat protiv, ne znam, Hamas je to bio Hezbollah u Libanonu. Pa tada sjećam se da sam čuo priče da se recimo vojnici izraelski, priča se kako izraelska vojska odlično organizirana, obučena, izježvana, ali bili su nepripremljeni pa su došli u Libanon i nisu imali hrane, nego su išli u dućane kupovati hranu. Evo ta jedna možda slika može kasnije prokomentirati. Ali kako je danas, kako židovi dakle promatraju sebe u nekakvim budućim razdobljima s obzirom da cijeli niz antagonizama susjednih zemalja je usmjeren protiv njih? Da li oni, osjećaju li se sigurno, da li su oni sad sigurni da je to i da će sad to potrajati ono, zauvijek ili imaju cijelo vrijeme onako još i neku rezervnu opciju ako stvari krenu u nepovoljno za njih, pa sad ne znam, nekakva arapska invazija pa ih ono možda potjera i tako dalje. Da li su u tim okvirima vode neka razmišljenja, rasprave u izraelskom društvu? Ne, oni nemaju plan B. Dakle, oni imaju svoju državu koju namjeravaju braniti i obraniti. Nemam ja dvojbe da bi oni to uspjeli, da se ne znam što dogodi. Međutim, isto ti odnos između Arapa i Izraelaca nisu oni tako loši nužno kao što se to često prezentira ovdje. Mediji općenito su zainteresirani za stvari koje su onako šokantne, puno krvi, dima, puno vikanja, zapomaganja, jer to je zanimljiv kadar. Kome je zanimljivo kad ljudi sjede zajedno, evo, igraju šaha, ono, popiju piće, porazgovaraju malo, požale se jedan drugom na, ne znam, na vrijeme, na ženu, na posao, na šefa, ne znam, na šta već, na djecu, na državu, to stalno govore, svi se žale tamo na državu, uvijek govore, imaju oni tu poznatu uzrečicu židovi, kao je Eze Medina, kao je, kakav je ovo država, čim im nešto nije potaman, čak i u kuću, u obitelji, Eze Medina. Tako da, tu je puno sve zapravo mirnije nego što mi imamo takav dojam. Pazi, kad sam ja živio tamo, znači, tad je bio rat. I nama su zabranili da uopće ulazimo u palestinska područja, uključujući istočni Jeruzalem, koji je pod izraelskom upravom, je anektiran. Međutim, ja se nisam toga pravila pridržavao, mene su zanimali i njih, i oni, i ja sam htio vidjeti kako ti ljudi žive.
Ja moram priznati, ja sam imao sjajne iskustva s Palestincima. Oni su me primili isto vrlo srdačno, dakle, oni su isto računali da sam na njihovoj strani kao kršćanin. Puno su mi puta znali, onako baš otvori dušu, ispričati svoje jade, svoje probleme, kako oni gledaju bliskoistočni sukob. I moram priznati da puno puta sam imao razumijevanja i za njihovu poziciju, za njihovo viđenje stvarnosti. Ono što mi se kod njih nije dopalo jeste jedno dominantno crno-bijelo viđenje svijeta, u kojem njihov cilj nije često bio nekakav, ako su imali politički cilj, dogovor s Izraelom, nego je to često bilo doista, dakle, ne nužno uništenje Izraela i uništenje Židova, ali je, su oni smatrali da naprosto mora biti arapska, muslimanska politička vlast. Recimo, ja sam ih pitao, ok, hoće li biti mir ako vam Izrael preda sva područja, sve osim Tel Aviva? Pa Tel Aviv nema nikakve vjerske vrijednosti, ni za Islam, ni za Židov. Oni su mi rekli ne. Tako da, recimo, to je jedna stvar koja mi je tu politički bila strana, taj crno-bijeli pristup. Međutim, ono, sad na stranu te teorije o nekakvim političkim rješenjima, kasnijim svakodnevni život je puno opušteni sa stalnom interakcijom između Židova i Arapa. Pazi, ti u samom Izraelu već imaš skoro 2 milijuna Arapa koji nisu Palestinci, oni su izraelski Arapi, sad neki od njih se identificiraju kao Palestinci, ali nejasan je njihov identitet. Oni su, dakle, izraelski Arapi i oni najnormalnije imaju izraelske putovnice, žive, rade, školuju se u Izraelu. U Izraelu je drugi službeni jezik, je arapski. Dakle, ta jedna interakcija koja mnogi moji kolege, studenti na fakultetu su bili Arapi. Dakle, najnormalnija stvar je to bila. Ne postoji tu neka segregacija. Segregacija postoji u odnosu na ova područja Judeje i Samarije, koja se mogu nazvati okupiranim područjima, premda tamo žive Židovi, koje bi različiti akteri, osobito lijevi, htjeli iseliti iz tih područja. Ja se s time isto ne slažem. Zašto bi neko područje bilo ponovno Judenfrei? Zašto Židov ne bi mogao živjeti u Hebronu, primjerice, ili u istočnom Jeruzalemu? Izraelcima ne pada na pamet reći, hajdemo mi učiniti Izrael da bude, da se očisti od Arapa etnički, primjer, to nikom samo ne pada na pamet, čak ni ekstremnim desničarima, onim nekim sad stvarno neko ko bi stvarno bio ekstremist. Znači, taj jedan balans između izraelskog i arapskog viđenja i sukoba i budućnosti je u tim nekim stvarima različit, to treba prepoznat, međutim, interakcija svakodnevna je vrlo srdačna, puno puta. To je na toj razini, ali nekakva projekcija, ono, recimo, geostrateški, ako bi analizirali tu situaciju, imali, dakle, izgleda u skorijoj budućnosti, konačno taj sukob prestane, da se uđe u neko mirnodopsko razdoblje? Marko, čitav Bliski istok je jedno mjesto neočekivanih događaja. Ti kad pogledaš zadnjih, ne znam, 100 godina, može i puno više, na Bliskom istoku su se često događale stvari koje nitko nije mogao anticipirati. Tako da, doista, koji je mogući, postoji niz mogućih scenarija. Ono čega ja nisam pobornik jeste uvlačenje religije u politička promišljanja, osobito na islamskoj strani. Međutim, je to nemoguće. Islam, religija i politika, prema tumačenjima najuglednijih njihovih autoriteta, primjerice Jusufa al-Kardauja, idu zajedno, to se ne može odvojiti. Naravno, mnogi muslimani to i ne vidi na takav način, nego to razdvajaju. I u jednom trenutku kad se religija odvoji od politike, stvari se mogu riješiti. Čak i ukoliko se religija uključi u politiku, opet postoje optimistične mogućnosti. Primjerice, u Kur'anu postoji jedan redak, jedan ajat koji kaže da je Allah djeci Izraelovoj, Banu Izrael, dao
svetu zemlju, Ardal Mukadas. Dakle, postoji ajat u Kuranu koji kaže da je Allah dao njima taj komad zemlji. Na temelju toga stiha postoje politički pokreti među Arapima koji kažu da je vjerski legitimno dopustiti Židovima da imaju tu svoju državu. Tako da, ono, može se dogoditi svašta. Međutim, načelno ja sam protiv uvođenja previše religije u politiku. Mislim da tu treba biti više pragmatike, tako da se postigne da s jedne strane Izrael apsolutno ima sigurnost, jer ne ugrožava Izrael okolne države, nego je obratno, dakle to je jasno svakome ili većini, i da se onda gradi suradnja primjerice na ekonomiji. Od toga ima koristi svatko, na tome se sad sve više i više radi, Izrael ima tehnologije koje su sjajne, primjerice desalinizacije vode, to su najnaprednije tehnologije kojima Izrael sad raspolaže, to je od velike koristi mnogim arapskim zemljama i već postoje, već godinama se odvija jedno razvijanje sve otvorenijeg prijateljstva između ne samo Izraela s jedne strane i Egipta i Jordana s kojima ima diplomatske odnose i mirovne sporazume već odavno, nego i sa, ne znam, državama Perzijskog zaljeva, pa i sa mnogim državama koje orbitiraju oko Saudijske Arabije, također sa državama u kojima je veći ili manji postotak muslimanskog stanovništva u Africi. Dakle, to su sve procesi suradnje, ekonomske suradnje i mira koji kad se događaju, dakle, kad su, nisu zanimljivi novinarima. Naprosto nisu zanimljivi novinarima, zanimljivo kad dođe do sukoba, do nekakvog terorističkog napada, do rata, do prepirke, barem verbalne, kao što dolazi sad između Erdogana, primjerice, jeli, koji napada Izraelce, pa mu ponekad i Netanjahu uzvrati, ali kad se događaju neke lijepe stvari koje odražavaju srdačnost i promjenu odnosa, promjenu čak paradigme u nekim stvarima, naprosto to novinarima s jedne strane nije zanimljivo, a s druge strane, znam da sam ti uzeo sad malo više vremena, ali također postoji jedan fenomen u Hrvatskoj, a to je da kod nas ima jako malo onih koji se bave orientalistikom. Dakle, jako malo novinara zna što se zapravo tamo zbiva. Evo, primjerice, ja među novinarima nikad nisam upoznao nekoga, ne kažem da nema, ali nekoga ko mi zna reći razliku među sunita i šijita. Jedna od kao što postoji razlika među pravoslavnih i katolika. Sad, ako dođe neko ovdje izučavati suku između Srba i Hrvata, pa daj malo pogledaj što se tu događa, u čemu je razlika. Ok, govorimo sličnim jezikom, ali postoji niz razlika također, ima i sličnosti i razlika, obrazuj se malo. Jer toga obrazovanja nema. Onda ne znaš koje ćeš pitanje postaviti. Najlakše je postaviti pitanje kad se dogodi već nekakvo zlo, kad se dogodi napad, kad su ubijani, onda kažeš ko je kriv i kako se to moglo spriječiti. Ali kad se događa neki pozitivan proces, njega treba prepoznati. Treba prepoznati koje su tu sve zaprijeke, koje su prednosti, koja je pozadina, koje su opcije u budućnosti i onda iz toga iskonstruirati zanimljivu priču za čitatelja ili gledatelja, a to kod nas je vrlo rijetko. Premda, evo, moram pohvaliti sad ovu nedavnu emisiju što je bila na Hrvatskoj televiziji, recimo o Kurdima, koja je bila vrlo, vrlo, vrlo... Dobro, sam dokumentar. Sjajno, da, to je bilo sjajno, ali to je rijetko. Postoje li da na nekim državnim ili političkim razinama u Izraelu ili unutar javnog prostora, dakle, još nekih ambicija za proširenje države Izraela? Je li postoji nekakva karta velikog Izraela iz vremena Salomona ili nešto, pa da sad još tu postoje neki teritorij koji bi oni trebali po tim nekim maksimalističkim zahtjevima zauzeti? Pa sigurno postoji. Kao što postoji sigurno ima Hrvata koji nekako ipak, da mi nekako Minhen stavimo da bude dio Hrvatske, ako može i Frankfurt isto, ali nekako nas toliko tu živi, pa onda sve to bude u Hrvatskoj, pa da ne moramo iseljavati, a radimo u Njemačkoj. Bizarnih ideja ima svugdje. Ja moram priznati, ja nikad tako nekoga nisam. Dakle, o tim kartama, nekim tajnim izraelskim ambicijama se često govori i često se o njima priča. Ja nisam vidio, niti upoznao, niti čuo da je neko upoznao nekoga ko razmišlja na takav način.
Ono oko čega se vodi spor je što s Judejom i Samarijom, dakle s područjima koje Izrael osvojio u ratu 67. godine, i iz kojih bi se najveći dio Izraelaca bi se najradije povukao iz tih područja. To nema nikakve dvojbe. Ali zašto? Zato što smatruju da tamo treba napraviti si Palestinci svoju državu i naprosto ih pustiti na miru, dakle da imaju oni svoju državu, mi svoju i da se sklonimo jedni od drugih. U smislu, jer doista je tamo žarište često bilo sukoba. Ono što je mnoge od njih, što je bila pljuska mnogima od njih, jeste bilo izraelsko povlačenje iz Gaze. Kad se Izrael povukao iz pojasa Gaze 2005. godine, onda su Izraelci, osobito ti, znači, jeli, ljevi, liberalni, sekularni, pjevali pjesme o miru, kako će sad tamo nastati palestinska, demokratska, nekakva zajednica ili država, pa će onda bez okupacije oni procvjetat, pa će krenut ekonomija, pa suradnja, pa prijateljstvo, pa turizam, pa što sve ne. Naravno, otamo su krenule rakete, otamo su krenuli projektili na Izrael. Hamas je došao na vlast demokratskim putem već 2006. godine i Gazu pretvorio u utvrdu terorizma. I najveće investicije u Gazi, koje plaća Europska unija, pa i tvoj i moj porez također, jesu podzemne infrastrukture za proizvodnju oružja i za penetriranje u izraelski teritorij. To su vrlo skupi projekti, u to idu milijuni tona željeza i betona. Tako da je čak se i Europska unija prije par godina opametila pa je prestala izvoziti njima beton, jer od betona ne rade škole i vrtiće i bolnice, nego tunele za podzemne tvornice projektila poglavice i za penetriranje u Izrael. Znači, nakon toga iskustva s pojasom Gaze, koji se može držati pod nadzorom, Gaza je na takvom mjestu, se može držati pod nadzorom, e onda su ljudi koji su vrlo skloni, znači, povlačenju iz tih područja, isto promislili da bi to bilo sigurnosno neizvedivo. Jer ukoliko bi se isto tako što napravilo i u Judeji i Samariji, kažem, na jednom mjestu, to je svega na nekoliko kilometara od glavnog aerodroma, Ben Gurion, to skroz okružuje glavni grad Izraela, Jeruzalem. To je bila neodrživa situacija. I oko toga se vodi, znači, glavna polemika. Također, u tim krajevima, u Judeji i Samariji, se nalaze i židovska svetišta. Najvažnija mjesta židovska, to su Jeruzalem, gdje je nekoć bio hram, prvi i drugi, dakle, mjesto gdje je Isus propovijedao, kad čitamo u evanđeljima. Tamo se nalazi Hebron, gdje su sahranjeni patrijarsi izraelskog naroda, Abraham, Yitzhak, Jakov i njegovih 12 sinova. Onda imamo Betel, Šilo, gore u Samariji. Dakle, to su svetišta, gradovi koje čitamo, kojima čitamo u Starom Zavjetu. I jedan dio Izraelaca iz tih razloga se ne želi povući iz tih područja. Međutim, što je na drugim mjestima? S druge strane, Jordana, to je naprosto teritorij koji je potpuno ne postoji razlog zašto bi taj teritorij bio nekom pri zdravoj pameti zanimljiv za osvojiti unutar izraelske države. Uostalom, da su oni to htjeli, oni su mogli to napraviti i 67. i 73. bez ikakvih problema su mogli osvojiti što su htjeli. I osvojili su, pa su se vratili nazad. Znači, to su teorije, te urote, sad u to ne bilo, bez ikakvog... Spomenuo si hram. Da. Tu je isto jedna zanimljiva tema, dakle, taj hram koji je, sada su tamo, ono, ostaje zid plača, to je dio tog hrama, gore je ova džamija. Kakve su ambicije židova oko hrama? Da li postoji neka ambicija da se to obnovi, izgradi novi, ili kako tu stoje stvari? Dakle, s obzirom da to sam pretpostavljam da puno antagonizma, sukoba sa Arapima, muslimanima i tako dalje. Vidi, Jeruzalem je jedna jako zanimljiva, fascinantna tema. Grana teologije koja se bavi posljednjim vremenima zove se eshatologija. To je eshatološko pitanje. Kad eshatološka pitanja uđu u politiku, to nije dobro, nikako nije dobro. To je zapravo čini mi se od svih religijskih stvari, kad eshatologija uđe u politiku, to je grozno. Dakako da
postoje vjerske vizije za Jeruzalem. Problem je u tome što je, dakle, Jeruzalem jeste nedvojbeno sveti grad za Izraelca. I to prepoznaju i prvi, i odnosno drugi glavni grad, prvi je bio Hebron, ali je to bio glavni grad Židova od, dakle, oko 1000 godina prije Krista, od kralja Davida. Kralj David je zauzeo Jeruzalem. Međutim, većina Izraelaca ne percipira važnost Jeruzalema u eshatološkim pojmovima, dakle, obnove hrama, o kojem govori primjerice Ezekijel u 40. poglavlju, 40. od 44. nego naprosto jedne kulturne identitetske važnosti i vrijednosti za židovski narod. Većina Izraelaca ne bi dala Jeruzalem ni u kakvom kontekstu sporazuma mirovnih. Dakle, to je jedno mjesto oko koje postoji konsenzus. Jeruzalem je grad koji je naš. To je središte samo židovske duše, da tako kažemo, i duha i duše i tijela, da, svega, to je Jeruzalem. Što se tiče muslimana, tamo je izgrađena najvažnija, može se reći, uvjetno rečeno, džamija, barem osim, evo, onih koje su u Meki i Medini, i koja je vrlo stara, o čijoj izgradnji znamo jako puno. Ta džamija je napravljena godine 692. dakle, koncem 7. stoljeća je ta građevina oblikovana. Ima današnji oblik, samo što je kasnije su Jordanci su još gore kupolu pokrili zlatom, to je kasniji fenomen. Ali ona doista ima enormnu vrijednost, ona je prepuna tekstova iz Kurana, negdje oko četvrt kilometra različitih tekstova, uglavnom polemiziranja s kršćanima. Dakle, gotovo najveći dio tih tekstova govori o tome da Isus Krist nije Bog. To je jedna od ključnih poruka, ponavljanje ovoga sure 112. I također, to je prvo mjesto koje se može datirati kada se pojavljuje riječ muslimani. Dakle, prvi materijalni dokaz postojanja toga imena. Dakle, ona ima enormnu kulturnu, vjersku, povijesnu vrijednost za muslimane. I promišljanja o izgradnji hrama nužno vode prema emocijama koje, ja bih rekao, u situaciji kako danas postoji na Bliskom istoku, su vrlo, vrlo, vrlo osjetljive. Međutim, u cijeloj toj priči postoji sa židovske strane jedna onako zanimljiva onako stvar koju isto tako nepoznata. Znači, mnogi znaju da, ok, Izraelci imaju, židovi religiozni imaju ambiciju obnove hrama. Kad će se taj hram obnoviti? Mnogi od njih kaže jednostavno kada Mesija dođe. Dakle, ne mora to nužno biti akt politički čin, osobito ne ratni čin ili čin sukoba, nego ono, kad Bog odluči, onda će on obnoviti hram. Međutim, na platou hrama postoji jedno mjesto, dakle, niko ne zna gdje je točno bio hram, niko ne zna gdje je točno bio središnji dio hrama, poznat kao svetinja nad svetinjama, u koju je smio ući samo veliki svećenik jedanput godišnje i prinijeti žrtvu. I budući da se ne zna točna lokacija toga mjesta, najveći broj religioznih Židova, ali i nemali broj onih koji nisu religiozni, nego su tek onako oprezno obdržavaju neke obrede i svetkovine, oni uopće ne samo da ne bi gradili ništa na platou hrama, nego se ne bi ni uspjeli gore na plato hrama da ne bi nogom stali na to sveto mjesto. Recimo, ja kad sam išao puno puta kad bih išao u Jeruzalem i kad bih išao gore na plato hrama sa svojim židovskim prijateljima, najveći broj njih bi ostao na ulazu, na vratima, tamo gdje se iz židovskog dijela Jeruzalema ulazi na plato hrama, gdje je danas džamija Al-Aqsa i kupola nad stijenom
koja zapravo nije džamija, mi ne znamo ni što je to zapravo. Ona danas ima funkciju džamije, međutim, što je to kad je to građeno, to je jedna vrlo misteriozna, jedna fantastična, spektakularna građevina, kubata sahara na arapskom, kipata sela na hebrejskom, dakle isti je smisao, kupola nad stijenom. Najveći dio mojih izraelskih židovskih prijatelja uopće ne želi hodat po tom platou iz straha da ne bi nogom stao na to mjesto. Znači, mislim da tu nema previše bojazni u ovom trenutku, ali s druge strane, religija je tamo uvijek prisutna i uvijek spremna donijeti iznenađenja. Tako da... Da. Kakav je odnos, odnos judaizma i kršćanstva, ne? I židova, recimo, prema kršćanstvu, ne? S obzirom da postoje tu ono prijepori, dakle, tko je Isus za židove, on nije sin Boži, nije spasitelj, nije Mesija, ne, oni ga i dalje iščekuju. Pa možeš malo pojasniti i onda možemo malo i o Talmudu, jer u Talmudu ima dosta tih napisa koji na jedan dosta ružan način se osvrću na Isusa Krista ili na kršćanstvo. Pa evo, malo nam objasni to kao... Dobro, sad otvorio se sad široku temu, još imam vremena. Dakle, ono što je važno razumjeti je da je kršćanska sljedba je nastala kao jedna sljedba unutar židovstva i tako se i naziva na početku dijela apostolski. Dakle, Isus je židov. Svi njegovi apostoli su bili ne samo židovi, nego su to bili oni hardcore židovi, dakle ne helenizirani. U to vrijeme u Judeji su postojali helenizirani židovi, oni koji su prihvaćali grčki svjetonazor, te neke športske igre, teatar, onako koketiranje s nekim svjetovnostima i koje čime drugim, i oni koji su se držali zakona. Recimo, kada kažemo sad u Hrvatskoj, ajmo reći onako oni Hrvati, oni ljuti, negdje Hercegovci ili Imoćani s jedne strane, i s druge strane recimo neko onako iz Rijeke. Ajmo reći, recimo, neki Riječani gore koji još uvijek drže sliku druga Tita, recimo, negdje ovako nešto. I između te dvije zajednice je postojao određeni jaz, on se spominje u dijelima apostolskim, ovi Isusovi i učenici, dakle, sve ove koje Isus okupio su bili ovi Imoćani, ovi ljuti, da kažem, Hrvati, ljuti židovi, koji su, među njima je bio primjerice, evo imaš jednog Zelota, koji je, ljudi koji su napadali Rimljane, koji su zahtijevali da se njihova zemlja oslobodi od rimske vlasti. I sad, znači, čitamo evanđelja, zanimljive su to priče, Isus gradi svoju cijelu priču na Starom zavjetu. Kad je Isus nakon uskrsnuća u dijelima apostolskim se pokazao svojim učenicima, evo, do sad to uvijek pitam svoje studente, koji studiraju kolege vezane za Izrael, što je bilo prvo što su učenici pitali Isusa kad su ga vidjeli da je uskrsnuo? Šta bi ti pitao neko ako uskrsnuo? Zamisli, 3 godine hodaš s nekim, onda ga vidiš kako visi na križu i onda ga vidiš uskrsnulog. Šta bi ga ti pitao? Otkud ti? Pa, otkud ti? Ja bi ga pitao, šta ima s druge strane? Jesu li ti duh, jesu li ti stvarno tijelo? Ono, jesu i mama i tata? Mislim, ovako neke stvari. Znaš što njega pitaju židovi? Imaš u prvom poglavu dijela apostolskih. Šta pitaju učenici Isusa kada on njima dolazi uskrsnu? Oni njemu kažu, idemo sad osnovati politički pokret, vojsku i uspostaviti kraljevinu. To piše. Znam da zvuči sad ovo čudno. Znači, oni njemu kažu, ok, sad si uskrsnuo, krasno, idemo sad, hoćeš li sad obnoviti kraljevstvo u Izraelu? Dakle, njemu je politički aspekt bio tu ključan. Dokazao si da si Mesija, uskrsnuvši, i sad, ok, to je to, idemo sad istirati Rimljane, osloboditi svoju zemlju od jarma tuđinskog i obnoviti svoju državnost. Znači, država im je važnija od onoga što je predstavljalo njegovo uskrsnuće i to da je on... Ne, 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 ne bi ja to rekao. To se isprepliče na način koji, dakle, nema tu dihotomije između političkog i vjerskog. Općenito na Bliskom istoku, to je nerijetko upravo u tom jest problem, što ne postoji dihotomija između političkog i društvenog i s jedne strane i vjerskog s druge strane.
ali Isus je govorio u svojim učenicima, moje kraljevstvo nije od ovoga svijeta. Oni to očito nisu bili na tom satu, su bili odsutni, ne znam što je bilo. Ili kad on kaže, ili caru carevo, Bože, Bogu Božije, većina to nije upratila. Dakle, njima je bilo važno, ok, sad si dokazao si Mesija, idemo sad uspostaviti kraljevstvo. Dakle, prvi kršćani su bili ono, baš ljuti židovi koji su željeli državnost unutar koje će prakticirati svoju vjeru u Isusa kao Mesiju. Imaš onda situaciju kad Petar propovjeda evanđelje, kaže, spasi se 3000 ljudi i pridoda se crkvi. A kasnije kad Stjepan isto to govori, njega kamenovaše. Zašto je to, u čemu je tu razlika? E vidiš, Stjepan je to znao po imenu, je bio helenizirani židov. On je bio, ne znam, Hrvat iz Rijeke koji drži sliku druga Tita. I onda on kad kaže nešto protiv Franje Tuđmana, to nije isto kao kad dođe neko koji je bio branitelj, 4 godine je bio u ratu iz Imotskog i kad on kaže nešto o istoj toj temi. Ne doživljava se na isti način. Dakle, to je bila prva crkva i od nje treba početi. Mi mislimo da Isus bio kršćanin, katolik, što li? Nije. Isus je bio Mesija, spasitelj Izraela. On kaže u Ivanovom evanđelju, 4. poglavlje, mislim 22. stih, kaže spasenje dolazi od židova. To su Isusove riječi. Spasenje dolazi od židova. On kaže Samarijanki. I kasnije Pavao na dosta mjesta isto tako govori nešto slično. E sad, ono što se dogodilo je da je u 2. stoljeću, zbog niza okolnosti, između ostalog je vrlo moguće da je Bar Kohba u vrijeme svog ustanka 132. do 135. progonio židove koji su vjerovali u Isusa kao Mesiju, jer je Bar Kohba sebe predstavlja kao Mesiju. Međutim, još uvijek su većina kršćana, su još uvijek židovi. Nakon Bar Kohbinog ustanka dolazi do razdvajanja između židova i kršćana i zapravo mi govorimo o raskolu crkve, ne znam, 1054. na istočnu i zapadnu. Ja bih rekao da je prvi pravi onaj grozni raskol crkve bio u 2. stoljeću kad se crkva podijela na židove i nežidove. I budući da je nežidova puno više bilo, oni su s vremenom postali dominantni. Židovi i kršćane zapravo, Da, što sam rekao? Židovi i nežidovi. Ne, ali da, židovi i nežidovi unutar crkve. Da, znači oni koji su bili kršćani, oni su se odvojili od židova, to hoću reći. Pa, ko se od koga odvojio, mi to ne znamo. Izvora o tome razdoblju nemamo. Jesu li više distance kršćanski nežidovi uzeli prema kršćanskim židovima ili obratno, mi to ne znamo. To su teme o kojima se danas pokušao nešto više saznati, ali nemamo izvora o njima. Međutim, je već do tada kanoniziran i zatvoren Novi Zavjet. I sam Novi Zavjet je vrlo prožidovski tekst također. Uzmi jednom i čitaj Novi Zavjet samo naglašavajući taj njegov židovski aspekt. I ostaće šokiran. Naprosto, nema u njemu antižidovskog ili antisemitskog, iako je to anakronizam, antisemitizam je vezan za rasu, antižidovstvo za religiju, nema toga sentimenta. On nastaje kasnije unutar kršćanskog folklora, koji, kažem, nije povezan s Biblijom, s razvojem povijesnih odnosa različitih i prelazi u nasilje kršćana prema židovima negdje u razdoblju kada počinju križarski ratovi, znači koncem 11. stoljeća. Tada kršćani postaju nasilni prema židovima i to kršćansko nasilje prema židovima je praktično trajalo sve do osnutka Izraelske države, jer je većina onih koji su se doseljavali koncem 19. i početkom 20. stoljeća u Palestinu bježala od progona, poglavito iz Rusije i iz istočnih dijelova Europe. Evo, to je sad neki uvodni pregled tih odnosa. Sad ne znam što te dalje zanima. Evo, kako onda judaizam, kako gledaju na, kako objašnjavaju, dakle, pojavu Isusa Krista i da je njegova ideja uspjela ne samo saživjeti, nego se toliko razviti i do dana današnjega tvori veliku kršćansku, katoličku, protestantsku, pravoslavnu vjeru. To je opet, ja ti govorim, imamo pitanje jednim vicem, kažu židovi, kaže, zašto židov koji preživi brodolom i sam se nađe na pustom otoku, zašto on napravi dvije sinagoge? Ovo je vic koji sam čuo od njih samih.
Ali zašto? Pa zato što ono tamo nikad neće ući. Znači, oni su ti podijeljeni u zajednice koje o nizu tema imaju opriječna mišljenja i zapravo je vrlo teško reći što kažu o tome Židovi. To je naprosto nemoguće odgovoriti. Ti si meni spominjao Talmud. Talmud je kanoniziran koncem petog, početkom šestog stoljeća poslije Krista. I Talmud je jednim bitnim dijelom napisan u sklopu, u kontekstu židovsko-kršćanske polemike, koja je kad bila vrlo gruba. Uzmi, evo recimo nedavno je Verbum izdao knjigu od Justina Mučenika, Dijalog s Trifunom. Recimo, to je prvi tekst u kojem kršćani polemiziraju sa židovima, vezano uz to tko je Isus. To je jedna relativno pristojna polemika, ona je napisana sredinom drugog stoljeća poslije Krista. Kasnije polemike kršćanske su vrlo oštre. Ivan Zlatousti, primjerice, je govorio jako, jako grube stvari o židovima i premda je točno da u Talmudu postoje neke grube stvari o kršćanima, ja ne bih rekao da postoji tako gruba riječ kao što postoji u recimo iz ustiju Ivana Zlatoustog o židovima. Dakle, to je pisano u kontekstu te polemike i tako ga treba ishvaćati. Talmud nije kanon. Kanon židovski je Biblija, Sveto pismo. Talmud je neka semikanonska razina. To je jedan kompleksan zbir različitih tekstova koji su često interpretacija, to je jedan golem opus koji uopće nije ni preveden, koliko ja znam, ni na jedan drugi jezik osim na engleski i na francuski, jer je zapravo to ko bi to preveo? To bila je neka knjižnica u Hrvatskoj. To je fragment, ja, to nije ni 30. dio cijelog, to su neki izvaci samo, to nije Talmud, to su fragmenti Talmuda, to je bolje da su to tako napisali, imam ja doma. Znači, ta polemika je nastala u to. E sad, danas Izraelci, da sad ne idemo predaleko u povijest, da ne napravimo od ovoga sad povijest, jer ljudi obično, većina ne voli povijest, znam kako tvoj gledatelj u povijesti, ali ovaj, evo, nije nešto popularno. Navikli smo ih na povijest. Jel, dobro, to je pozitivna stvar. Međutim, pazi, iz današnje perspektive Izraelci prepoznaju da su židovi i kršćani braća, vjerska, dakle po vjeri. Isto to prepoznaju i kršćani. Pazi, Nostra Aetate, drugi Vatikanski koncil, tada napokon crkva prepoznaje židove kao dio istoga korpusa s kršćanima, jer židovima je dana objava. Bog se objavio židovima i onda je kao dio te objave je nastala onda i crkva. Ali crkva nije nadomjestila Izrael. Bog ima izabrani narod Izrael i Bog ima svoj izabrani narod crkvu. I to je nešto što je teološki artikulirano u 20. stoljeću. A dobro, što ako postoji nekakva službena ili najraširenija misao, stav, kako židovi gledaju na Isusa Krista, tko je on, kako bi on, jedan prosječan židovo rekao, evo, Isus Krist je to i to, dakle, kako imaju ono, kako ga oni objašnjavaju? Oni su zainteresirani za Isusa. Možda je ovo zgodno mjesto za reći da i u Izraelu, izvan Izraela, postoji na desetke tisuća židova koji vjeruju da je Isus Sin Boži i Mesija. Oni su često mesijanski židovi, takozvani mesijanski židovi, ali nerijetko su i katolici. Evo primjerice, baš na Laudatu televiziji sam jučer gledao, znači jučer je utorak, emisiju u kojoj jedna židovka govori o svome obraćenju najprije na kršćansku vjeru, bila je u pentekostalnoj zajednici, mesijanska židovka, a potom njezino obraćenje na katoličanstvo. Dakle, ona je židovka i katolkinja. Ona ima sakramente, ali u isto vrijeme slavi Pesah, slavi Hanuku i to je moguće. Prvi apostoli su također nakon uskrsnuća odlazili u hram. Isus je sam odlazio u hram. Dakle, između židovstva i kršćanstva postoji jedna neraskidiva povezanost. Ona je djelomice teološka, temelji se na zajedničkoj objavi. Djelomice ona je, možda što je još važnije za današnje političke i društvene teme, ona je
ona je etička. Dakle, etičnost židovstva i etičnost kršćanstva su povezani. Kršćanstvo je svoju etičnost naslijedilo od etičnosti židova. 10 Božjih zapovjedi su zapovjedi iz Staroga zavjeta. I do prepoznavanja toga zajedništva je došlo osobito u 20. stoljeću i jedan od razloga za to prepoznavanje jeste i to što je među kršćanima, uključujući i katolike, Biblija postala relevantan i dostupan tekst kao nikad prije u povijesti. Pazi, mi smo prije bili nepismeni velikim dijelom. Ja sad vas čitam od Mile Budaka Ognjište. On priča o tome kako je u Lici početkom 20. stoljeća je nepismenost bila najnormalnija stvar. Malo je tko u selu znao čitati. Primjerice, naravno svećenik je s oltara čitao sveto pismo, ali ono, narod bio umoran, seljaci, težaci, nedjeljom namisli uglavnom onako malo kunjaju ili gledaju okolo ko je tu došao, ko čita evanđelje, kad dođe doma nema ni struja, kamo li knjige. Danas je drugo vrijeme, imamo, pismeni smo, imamo Bibliju. I kad nas zainteresiraju takve teme, možemo otvoriti Bibliju i formirati osobno mišljenje koje više nije uvjetovano srednjevjekovnim predrasudama. I to je zapravo jedan velika blagodat novog doba obrazovanosti i upoznavanja zapravo i drugih kultura. Isto se to događa i među židovima. Oni isto prepoznaju da postoji jedna zajednička baština koja se ne zanemaruje. I u tom kontekstu nije zgorega napomenuti kako postoji sve veći broj kršćana koji iz razloga zajedničkog prepoznavanja zajedničke etičnosti, zajedničkog pridavanja vrijednosti ljudskom životu, podržavaju politički Izrael. Dakle, oni koji su postali simpatizeri s Izraelom zbog zajedničke judeokršćanske baštine. I doista ja mislim da se koncept judeokršćanske baštine, judeokršćanske etike i judeokršćanske teologije treba prepoznavati kao fenomen koji je možda najvažniji u političkom, društvenom, znanstvenom i duhovnom razvoju svijeta i zapada osobito. Evo da pokažemo još jednu knjigu koju si napisao, Pregled povijesti Izraela. Od Abrahama do moderne države. Sad si malo prije govorio o judokršćanstvu. Dakle, povijest kao učiteljica života. Koje je, s obzirom na ova naša hrvatska svakodnevna iskušenja od tog jednog... od jedne civilizacijske destrukcije onog jednog tradicionalnog, lijepog hrvatskog društva koje se temelji na obitelji, koje onako živi u nekakvom zajedništvu, koje počiva na nekakvim temeljima i domoljublja i solidarnosti, a opet trendovi odvlače, razgrađuju to naše društvo, pa do ovih nekih drugih iskušenja na političkim državnim razinama. Što bi se iz ovih povijesnih, jer ja stalno kad pogledam neki tekst ono, u Starom Zavjetu ili Novom, ali u Starom Zavjetu više je to onako jedna povijesna knjiga, pronalazim neke onako sličnost, neke modalitete koji bi se mogli možda kao neka špranca koristiti za ovo današnje vrijeme. Pa možeš li ti iz svojih iskustava reći na koji način, dakle, poznavanje te židovske, kršćanske, a i naše povijesti, koliko se iz tih povijesnih iskustava može učiti i biti pametni za ove današnje situacije, za današnje ispite, današnje probleme sa kojima se hrvatska država i hrvatski čovjek suočava? Moje osobno mišljenje je da je Biblija najveći izvor mudrosti i zdravog promišljanja o svakoj temi koja čovjeku može past na pamet, uključujući i stav prema obitelji, stav prema sebi, stav prema nekome s kime se ne slažem, stav prema neprijatelju, Isus kaže ljubite svoje neprijatelje, stav prema nacionalnoj državi, stav prema, ako hoćeš, međunarodnim odnosima, dakle u svemu, Biblija je jedan izvor mudrosti, sad naravno kad ja kažem Biblija, mislim i na Stari i na Novi Zavjet, i naprosto je to isto ono što ja vidim je da doista sve veći broj Hrvata to prepoznaje
kad sam ja krenuo ozbiljni ići u crkvu, znači kad sam prestao ići u crkvu samo ono da gledam cure i zato što me mater potjera, nego kad sam doista krenuo tražiti Isusa, tamo negdje sredinom 80-ih, davno je to bilo, tad je zapravo bilo dosta malo sličnih slučajeva. Nije puno Biblija bila popularan tekst, nije to jedno vjersko promišljanje, ne znam, često smo morali ići u teze, recimo, da bismo našli neku veću zajednicu u kojoj ćemo se pomoliti, promišljati o ovim stvarima. Danas su se stvari promijenile, Hrvati su se vratili svojim kršćanskim korijenima, Hrvati se sve više vraćaju svojim kršćanskim korijenima, to se vidi, evo primjerice i evo Laudato televizija koja prati mnoge od tih događaja, sad će biti ovaj koncert u Areni, Progledaj srcem, mi smo bili prije 2 godine na tom jednom koncertu, to je bilo nešto nezamislivo prekrasno kad se 6000 mladih ljudi slavi, okupi i slavi Isusa, dakle vidi se da je ozbiljan pristup svojoj vjeri se među Hrvatima događa kao nikad prije. Naravno da postoje naravno i druge struje, drugi pravci, međutim, ovo je nešto što treba prepoznat, ohrabrit, potaknut. Sjajna je stvar što Kaptol to dopušta, ne pokušava poklopit primjerice karizmatske pokrete unutar crkve i tako dalje. I ja sam uvjeren da će to donijeti svoj plod. Kažem, Biblija je naprosto izvor mudrosti koja se ne može uspoređivati ni s čim drugim. Naravno, ne jedini izvor promišljanja, ali da je ona temelj za jedno etično i izbalansirano, zdravorazumno promišljanje, to nema dvojbe. Ali recimo, mogu li se neka iskustva crpiti, primijeniti za neke političke teme iz tog štiva? Mogu se primijeniti za sve teme, dakle treba naprosto uz jedan, kažem opet, oprezan odmak, niz stvari se može protumačiti, ali evo primjerice, evo ako hoćeš jednu političku temu, vidim da ti je politika, da s njome završimo, ja bih ipak htio da završimo s nečim malo duhovnim. Reći ti za kraj razlog između židovskog i kršćanskog pogleda na Mesiju. Ali evo, recimo, uzmemo sad pitanje suverenizma. Recimo, evo, to je jedna zanimljiva tema koja u zadnje vrijeme počinje dominirati javnim diskursom, postaje zanimljiva, postaje relevantna. Ja mislim da ono što možemo iz Biblije iščitati jeste da je nacionalna država najbolji okvir za zdrav razvoj društva. Nacionalna država unutar koje će svaki njezin građanin poglavito osjećati da tu pripada, dakle to je njegov identitet i također mjesto njegove odgovornosti gdje će pridonositi zajednici. Dakle, to je nacionalna država. Ja ne volim nikakvu Europu ili Ujedinjene narode. Ja volim Hrvatsku. Ja volim svoju župu, ja volim svoju obitelj. Dakle, vrlo, vrlo konkretne stvari u kojima ja kao vjernik vjerujem da nas je Bog tu zasadio kako bismo tu donijeli plod za njegovo kraljevstvo i na njegovu slavu. Dakle, to je nacionalna država, to je suverenistički stav. Također, taj suverenistički stav se temelji na mom osjećaju ljubavi i odgovornosti prema svojemu narodu, ne antagonizmu prema nekom drugom. To nije normalno. Moj hrvatski identitet se ne temelji na tome što ja nisam neko drugi, pa nekog drugog ne volim ili manje volim. Ne, ja volim svoj narod. I to je nešto što je vrlo, vrlo jasno iz Izraelove povijesti se može čitati. Jedan prosječan Izraelac, baš kao što sam ti pričao, evo, nakon ovoga napada na sveučilište terorističkog, Izraelac ti neće govoriti da on ne voli ili mrzi nekoga drugoga. Ne, on će ti govoriti o ljubavi za svoju zemlju izraelsku i za svoj izraelski narod. I taj njegov stav je često upravo proizišao iz Biblije. Naime, među Izraelcima je Biblija povijesni tekst. Bibliju čitaju i oni Izraelci koji su potpuno na lijevom, čak i vrlo lijevom spektru političkom, ne čitaju je kao duhovno štivo,
nego kao dio svoje nacionalne povijesti. Ali naravno da kako god čitaš Bibliju, mudrost te neka mora pogoditi. I naprosto taj jedan zdrav stav i opet kažem samokritičnost. Samokritičnost je zdrav. Znaš kako se zna samokritičnost, po čemu se poznaje? Kad je neko u stanju napraviti vic sam o sebi, zbijaš šale na svoj račun. Uguglaj židovski vicevi, stotina ti stranica dođu. Uguglaj palestinski vicevi, ja mislim dvije. Dakle, taj jedan identitet koji je stabilan, koji je opušten, koji se fokusira na sebe i u dobrim i u lošim aspektima i želi poboljšati svoj korpus, a ne optuživati nekog trećeg za moje probleme, je nešto što je poniknulo, ja bih rekao, nacionalno sa Izraelcima. Ništa slično da nije bilo u drugim narodima. Drugi narodi nisu kanonizirali svoje kritičare, nego su ih ubijali. Tako da, apsolutno se to može primijeniti u politici. Ja kažem, imaš recimo stih iz Biblije koji kaže snaga je u mnogim savjetnicima. Ja se mislim, pa ljudi, kogod došao na vlast, pa normalno bi bilo da se okruži savjetnicima, inteligentnim ljudima, među kojima će barem njih 30% biti iz onog drugog ideološkog tabora. Pa da ja čujem kritičko promišljanje o svojim političkim ideološkim programima. To bi bilo normalno. I to, zanimljivo, Izraelci često rade. A kod nas, kad otvorite, ne znam, uključiš televiziju, gledaš naš sabor, oni, kao da postoji ta jedna crno-bijela percepcija svijeta. Ako govori ova iz SDP-a, onda blati ovoga iz HDZ-a. Ako govori ova iz HDZ-a, pa ljudi, postoje sive zone, postoji niz dobrih stvari koje rade oni drugi i postoje niz loših stvari koje radimo mi. To je jedna od ključnih tema i stavova zapravo, ako hoćeš, identitetskih, ali i karakternih, koje se mogu naučiti iz Biblije. Da. Dobro, znači, ne znam koliko je ostalo od onoga početnog našeg naslova s kojim smo krenuli kad sam najavio emisiju, koliko ima sličnosti, koliko možemo učiti, jer zapravo mi jesmo onako jedan medij koji upravo na tom suverenizmu afirmira ideje, pa eto, u svakoj priči gdje ima nešto što bi moglo, a naravno da je zanimljivo samo po sebi i poučno, pa pokušavamo tražiti ono, ta neka iskustva, primijeniti, razmijeniti, prilagoditi. I kad bi recimo sa pozicije izraelske povijesti možda se stavio u poziciju nekakvog savjetnika, koji bi onako bio tvoj savjet na ovu jednu, kako bih rekao, opće raširenu rezignaciju, bezvoljnost, nevjeru, posvađanost, sumnju, jedan negativizam koji onako je, nažalost, dominantan u Hrvatskoj državi i narodu? Čuj, svakako je, pesimizam je nezdrava stvar, optimizam je dobra stvar, ali opet kažem, optimizam dolazi iz jedne zdrave samokritičnosti. Ja mislim da je ta doista samokritičnost mi je jedna od najdražih riječi postala u zadnjih nekoliko godina. Biti samokritičan, ali ne mazohist, nego biti samokritičan iz odgovornosti prema ljudima za koje sam odgovoran. Poglavito svoju obitelj, pa onda svoju zajednicu, svoje radno mjesto, ljude s kojima se susrećem svaki dan i onda svoju državu. Te samokritičnosti nama nedostaje. Meni se čini da su ljudi često koji vode Hrvatsku su bahati, arogantni i dok vladaju kao, ne znam, nekakvi faraoni i onda kad padnu, onda ih se gazi. To je zapravo, te se stvari u Izraelu ne događaju. To je jedna stvar koja je isto možda stvar možda i sazrijevanja nacije, jer ipak Hrvatska ne postoji tako daleko, ali mislim da bi bilo dobro, kažem, ta biblijska načela, osobito o tome što je zapravo samokritičnost, primijeniti u svaki aspekt društva. Na sebi gledati samokritično je, ali ne mazohistično, je definitivno uvijek recept za uspjeh u budućnosti. Boris, hvala ti lijepo na gostovanju i zanimljivim pričama. Ostao sam ti dužan razliku između židova i kršćana. Ajde. Po pitanju Mesije. Ajde. Znači, sad u zadnje vrijeme kad se polemiziraju, znači židovi i kršćani, pa se svađaju, je li Isus Mesija, nije li Isus Mesija, ko je on, što je on. I onda se u svakom slučaju relativno nedavno
postignuti jedan konsenzus kako ćemo mi razumjeti i kršćani i židovi, je li Isus bio Mesija ili nije Isus bio Mesija. Kažu ovako, kad Mesija dođe, pitaćemo ga, je li ti ovo prvi put ili drugi put da si došao tu. I tu su pronašli konsenzus i mir, teološki. Dobro, Boris, evo još jednom hvala na gostovanju i na zanimljivim pričama koje sam ispričao. Hvala tebi na pozivu. Evo, dragi prijatelji, to bi bilo sve za danas. Evo, židovi su eto nešto malo stariji nego, barem njihova povijest je nešto malo starija, ima dulje pamćenje od naše Hrvatske, nažalost. Ne imamo dovoljno tako lijepo zapisanih povijesnih iskustava kao oni, pa smo vjerojatno sada u fazi nekakvog nacionalnog puberteta, pa onda ne treba pretjerano razbijati glavu ako ne ide baš sve od ruke kako smo zamislili. A do tada vidimo se ponovo za 24 sata.